Bavim se ovim poslom preko 40 godina. Znači manekenstvo i u zadnje vrijeme gluma. Moj životni poziv i moja najveća sreća u životu jer radim nešto što zaista volim. Prvo sam otputovala u Pariz na poziv naš poznatog fotografa Gunnara Larsena. Radila sam s njim jedno 6 mjeseci, nakon toga sam završila u Italiji, u Firenci, radila par revija, nakon Firence u Rimu, znači alta moda, poznate španjolske stube na Španjolskom trgu. Bilo je spoticanja, padanja i svega i svačega, ali eto i to smo preživjeli. Nakon toga Milano, poznata agencija Why Not i nekako je vrijeme došlo da ja odem konačno u taj New York. Nije bilo načina nego preko Kanade, pa sam prvo završila u Kanadi, pa iz Kanade u New Yorku. Znači New York 80-ih, najljepši grad, izlasci, puno posla, puno zabave, društvo razno, puno umjetnosti, puno prijatelja, druženja sa raznim poznatim osobima. Andy Warhol, Grace Jones, znači jedan predivan, ispunjen život. Mislila sam da će se negdje 30 i 35 moja karijera završiti, međutim očito nije bilo suđeno. Ja sam se iz Kanade i iz New Yorka kasnije preselila u Italiju. Osnovala obitelj, živjela na vrh brda u predivnoj vili, misleći da evo, to će biti nekakav završetak jedne karijere koja je bila vrlo uspješna, međutim odrezala sam kosu na jako kratko i prijateljica koja je u to vrijeme radila u Milanu kao stylist me vidjela sa totalno kratkom osjedom kosom i rekla wow, ovo je sad najmodernija stvar koja može da se desi. I bila sam pozvana na prvo snimanje u Como. Naravno, svi su se oduševili, mislim da je bilo snimanje za Donna Moderna. Nakon toga je karijera samo krenula i ja nisam ni znala šta mi se desilo. Znači, sjeda kosa, nešto što je moj zaštitni znak, što je, evo, nekim sticajem okolnosti bilo očito pravo vrijeme gdje su počeli i modni stručnjaci razmišljati o ženama koje su u godinama, koje nisu djevojčice od 17-18. Sjeda kosa i nekakav taj timeless ili val se pokrenuo gdje su žene i sa borama i sa određenim godinama i sa sjedom kosom postale jako in. Naravno da ima i negativnih stvari u modnom svijetu. 80-ih tu je bio problem i sa drogom i sa muškarcima koje su mlade djevojke iskorištavali, ali vjerojatno nekakav kućni odgoj i moj osobni moral su pomogli tome da nisam nikad se okrenula ni drogama, ni prostituciji, a bilo je i toga. Nije problem se presvlačiti za Vogue magazin na sred ceste u Milanu Via Brera, iza kombija, gdje su me sa zgrade pokraj gledali radnici i fučkali. Ja sam rekao, wow, sa 60 fučkaju radnici na mene, to je super. Znači, u mom poslu nije važno koliko imaš godina. Ja sam očiti primjer. Može se sve kad se hoće, kad se želi i kad je to stvarno životni poziv i tvoj posao koji najviše voliš. To je jedan život koji je stvarno lijepo proživljen i ja dan danas u njemu živim.